Ravnopravnost žena i muškaraca jedna je od temeljnih vrijednosti Europske unije, a promicanje rodne jednakosti jedan je od prioriteta Europskog parlamenta. Danas na Međunarodni dan žena imamo priliku razmisliti o ulozi žena u društvu i što su sve morale proći kako bi došle do svoga statusa. Međutim, i danas, 2016. godine, žene su i dalje diskriminirani spol i moraju se boriti za svoja prava. Kao što znate, žene su žrtve nasilja, manje su plaćene za isti rad, manje su zastupljene na čelnim pozicijama u tvrtkama, ali i u parlamentima. Kao zastupnica u Europskom parlamentu daću primjer. Muškarci čine 78% svjetskih parlamenata, a u Europskom parlamentu ih je 69%. Znate li koja zemlja ima najveći udio žena zastupnica? Ruanda sa 63%. U Hrvatskom saboru je jedva 25% žena. Kako bismo postigli da nas bude pola-pola, moramo se neumorno boriti protiv seksizma, diskriminacije, rodno uvjetovanog nasilja i svake neravnopravnosti. Europska komisija upravo je predložila da Europska unija ratificira Istanbulsku konvenciju Vijeća Europe o borbi protiv nasilja nad ženama, što je jasan signal da je vrijeme za akciju. Apeliram još jednom na novi saziv Hrvatskog sabora da ratificira ovu konvenciju koja je najopsežniji međunarodni ugovor o borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Svim ženama čestitam Međunarodni dan žena, a svim muškarcima poručujem da vole i poštuju sve žene.